želja da danas uoči sastanka Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje rezimiramo rezultate poduzetih mjera za očuvanje radnih mjesta i ujedno da predstavimo novu mjeru za skraćivanje radnog vremena. Vlada je, kao što znate, pravovremeno uspostavila sve mehanizme kako bi očuvala radna mjesta u kontekstu krize COVID-19. Potporu koju smo donijeli 20. ožujka ove godine počeli smo provoditi već 23. ožujka i ona je isplaćena za razdoblje od ožujka do svibnja 2020. godine. Dali smo podršku svim poduzetnicima, odnosno radnicima, čije je poslovanje bilo u potpunosti onemogućeno ili su imali pad od minimalno 20% u odnosu na isto razdoblje od prošle godine. Kao i poduzetnici koji su imali problema u isporuci gotovih proizvoda, nabavci sirovina ili pak zbog otkaza ugovora. Potporom je poslodavcima sufinancirana plaća radnika u visini od 4.000 kuna za travanj i svibanj te u visini od 3.250 kuna za ožujak.